pričate o nekoj monetarnoj suverenosti. Malo pročitajte šta ste potpisivali. Da ste to pročitali, ne bi to skrivali od hrvatske javnosti. Vi ste uporno svih ovih godina skrivali od očiju hrvatskog naroda šta vi to potpisujete. To je kriminalno djelo. Vi ste suodgovorni toj izdaji i nećete olako od toga proći. Neće vas ovi masoni zvana pomoć ni pod cijenu rada. Nema šanse. U ime oca i sina tu nastupa služba sunca. Mesija je mrtav, ali zato budan sustav. Um za te palažima, ko neki muta slučaj. Tuža ruja, luda kuća, smrca puka, grupa gušta. Teorija zavjere ili neka glupa sumnja. Pedofilija i crkva, bijela kuća, crna ruka, pa se deri. Šuga usta i prosjedom duvaj kuras. Od mediji pune uši, sudovi za čepe usta. Barack Obama je samo poput Busha ludska. Kalovi javni ko kuća, planovi tajni ko služba. 11. rujan, gdje je tada pukla ljubav. Nakon toga human upa bliski isto. Prva crta, diktatorska trupla oko ciljanih resursa. Križ na opački i na ljesu crna ruža. Lutaš puta, samo još jedan mrtav lupan. Dok srte grupa gušta, narod je mrlja društva. Ovi masoni zvona pomoć ni pod cijelu rad. Nema šanse. Amerika je carstvo masonstva. Poznato je da su u tom tajnovitom udruženju bili mnogi istaknuti svjetski uglednici poput Mozarta, Baha, Lista, Churchilla, slikara Chagalla, književnika Goethea i Schillera. Amazoni su bili čak i prvi ljudi na mjesecu, Armstrong i Aldrin. Rat je korist, znanje profit, vlasnik nejake gomile. Neznanjem raste dobit, koji žrtve teorije, pa doći. Gdje budusost kroz tješćane kolnike, hodam ko Amon. Kroz zemaljske kronike dajem opis, tražete puno premale opcije. Sve na kocki indoktriniranih neke obilje. Zavjet loši kraj, mnogi pješak neka pogine. Laž se topi, zbog ne logike, vređate bojište. Šta te koči raz zločin, čuje zviždu prozike, svugdje je virus. Ali repam bez groznice, vas će vodit Bajer Rodin. Zbog mentalne golotinje, Mardukova pjesma ori se sve ove godine. Praze sa faksa, ajde vozi i goni se. U obmane siguran kao atomsko sklonište. Ipak moj tron je vječan, sjena progonit će ovce za uvijek kroz zemaljske kronike. Nekada da. Vrijeme piramida. Egipatski su kraljevi igrali igru velike i strašne moći. Borili su se čarolijom i čudovištima za bogatstvo i slavu. Te su se igre u sjeni pretvorile u rat koji je zaprijetio uništenju svijeta, sve dok moćan i hrabar faraon nije zaključao mračnu čaroliju, zatočivši je za cijelu vječnost u mistične, tisućljetne elemente. Ali čak ni vječnost